odnosno cijeloj javnosti preko medija i zaželit ću vam jednu dobro došlicu na ovaj terminal i da se dobro osjećate i da vidite sve što možete vidjeti od nove tehnologije, od onoga sve što u svijetu postoje, ja vas da je sad kad na novom terminalu. Hvala vam lijepo i ugodan dan u Omišlju. Nema pravog tržišta, nema jamstva za preuzimanje i izvršenje ugovornih obveza prema drugim partnerima bez pouzdanih transportnih i skladišnih kapaciteta. Да, мы начинаем с того.